Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji. Današnji evanđeoski odlomak govori o novosti koju donosi Isusov nauk. Jer Isus je onaj koji sve čini novo. Ne čini sve iznova, nego ono što već jest čini novi. Nemoguće je ostati nepromijenjen, ostati onaj stari u susretu s Isusom. Svaki pravi dodir s njim u našoj svakodnevici nas iznutra preobražava i potiče na novo. Kroz naš susret s Isusom ne mijenja se naša stvarnost koju živimo. Ne olakšava se breme koje nosimo. Ne uklanja se križ koji nam je namijenjen. Jer prava novost nije u otklanjanju onoga što imamo u životu. Ona je u načinu na koji prihvaćamo svoj život kao priliku posvećenja. Ne kao priliku u kojoj se mi trebamo proslaviti i ostvariti, nego dopustiti da se u našim svakodnevnim susretima, djelima i riječima proslavi Isus. U evanđeoskom odlomku ove nedjelje o njegovoj proslavi se govori u trenutku kada Juda izlazi iz blagovališta. Upravo tada će Isus izgovoriti: sada je proslavljen Sin čovječiji i Bog se proslavio u njemu. Jer upravo u tom trenutku ljubav nadilazi našu ljudsku mjeru i probija granice našeg prihvaćanja onih koji odbijaju ljubav. Isus ljubi do kraja. On ljubi i svoga neprijatelja, svoga izdajnika. Tu ljubav proljeva s križa za nas. Nama ljudima neshvatljivo, ponekad u našem životu čak i neprihvatljivo, ali to ne znači da je nemoguće. To je novost koja se rađa iz susreta s Isusom. Nova zapovijed. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Nisam više ja sama sebi mjerilo ljubavi prema drugima. Onu staru zapovijed da ljubim druge kao samoga sebe, sada Isus nadopunjuje s konkretnim primjerom te ljubavi. Kao što je On ljubio mene, tako ja trebam ljubiti druge. A kako je to Isus mene ljubio? I kako me ljubi? On ljubi do kraja. Ne oduzima slobodu. Ne guši nas očekivanjima koja nas nadilaze. Ne zavodi nas iluzijama o životu bez križa. On ljubi i kada mu ja ne uzvraćam tu ljubav. Zašto zapravo Juda nije shvatio tu ljubav? Jer je napustio blagovalište, jer nije ostao za stolom Euharistije i iz njega crpio snagu za oproštenje samom sebi. On je ostao sam sebi mjerilo i zato je sam sebe osudio. Suprotno od toga, nas Isus poziva da ljubimo kao što je On ljubio nas, da sva naša djela proizlaze iz proživljenog iskustva te ljubavi. Onaj tko se osjeća voljen ne može tu ljubav sakriti. Ona se vidi u njegovom stavu, njegovom odnosu prema drugima, njegovom samopouzdanju, njegovoj sigurnosti kroz sve nevolje koje život donese, njegovoj vjernosti u svim situacijama. Nije dovoljno samo biti voljen ako tu ljubav ne prepoznaješ. Koliko je slomljenih odnosa upravo zbog nedostatka zrelosti u ljubavi, zbog sljepoće u kojoj ne prepoznajemo ljubav i onda kada u odnosu nastane tajac. Zbog zaborava na ljubav, onda kada se rodi nerazumijevanje. Koliko odnosa trpi zbog toga što ljubav spuštamo na razinu emocija. Koliko osoba trpi zbog odnosa u kojima ih drugi žele kontrolirati i uklopiti u svoju sliku prijateljstva. Koliko se suza prolilo zbog nesporazuma koji su nikli iz očekivanja skrojenih po našoj mjeri. Isus nas poziva da ne bježimo poput Jude od euharistijske ljubavi koja se za nas lomi i dijeli bezuvjetno. Poziva nas da osjetimo snagu te ljubavi u svom životu, u životnim olujama, strahovima, problemima, slabostima i ranama. I da ne zaboravimo na tu ljubav, da ju ne prepuštamo samo osjećajima koji su promjenjivi, nego da ju zapečatimo u svom srcu poput zapovijedi koja uvijek ostaje ista. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. I po tome će se znati da smo njegovi, po radosti ljubavi koju dijelimo s drugima. Po slobodi odnosa koje gradimo s onima koje nam Bog šalje u život.
po iskrenosti i povjerenju kojim drugima postajemo znak Kristove ljubavi u njihovom životu. I tako ih učvršćujemo u toj ljubavi, da i oni prepoznaju da su ljubljeni onakvi kakvi jesu i da u susretu s tom ljubavlju sve postaje novo.